Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u emisiju posvećenu velikim ljudima. U današnjoj ćemo predstaviti drugi po redu Include Festival koji se odvija ovog vikenda u Splitu. Naša današnja gošća je predsjednica plesne udruge Tiramola Nikolina Dolfić-Tomić, a na samom početku uvodni prilog. Iz dubine tame što me prekriva, crne kao bezdan, s kraja na kraj. Zahvaljujem bogovima koji god da su za moju nepokorenu dušu. U razjarenim čeljustima sudbine nisam ni trepnuo ni zaplakao. Od batinjanja usuda glava mi je krvava, ali nesegnuta. Izvan ovog svijeta gnjeva i suza ne nazire se ništa osim strašne sjenke. Ali prijetnja koju nosi vrijeme zateći će me bez straha. Nije važno koliko je uzan prolaz, koliko je teška konačna presuda. Ja sam gospodar svoje sudbine, ja sam kapetan moje duše. Poštovani gledatelji, kao što smo naveli na samom početku emisije, pozdravljamo vas tvrđave gripe i malo ćemo više progovoriti o drugom po redu Include Festivalu koji se odvija u Splitu ovoga vikenda. Naša današnja gošća je predsjednica plesne udruge Tiramola Nikolina Dolfić-Tomić, kojoj želim dobrodošlicu. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vama što ste me pozvali. Evo, uhvatili smo vas pred sam festival koji će biti u tijeku za vrijeme ovog vikenda. Festival Include ovako na prvu zvuči pomalo strano, pomalo čudno, include, inkluzija, malo teške riječi, ali za njih stoji jako lijepa priča. Tako je, Include Festival je u tijeku, počeo je u petak 16.8. i traje do sutra, do nedjelje 18.8. Include je nastao iz ideje da je kultura dostupna svima, odnosno da bi kultura trebala biti dostupna svima. I zato smo se mi odlučili raditi upravo takav festival, inkluzivni festival koji je namijenjen djeci, mladima i odraslima sa različitim vrstama teškoća, sa različitim vrstama invaliditeta i naravno svima ostalima koji nemaju apsolutno nikakve teškoće, ali žele se uključiti u program festivala. Festival uključuje različite radionice art terapije, likovne, dramske, plesne i slično. Te dvije predstave, jedna je Tužno pače, koju će izvesti udruga mladih Novi svijet. Radi se o predstavi koja je namijenjena, prvenstveno namijenjena djeci i mladima koji imaju problema sa sluhom. Jer je ona rađena na način da glumci dok govore tekst pokazuju znakovno što govore. Znači ona je i na znakovnom i na govornom jeziku. I specifična je po tome što je napravljena uglavnom kroz fizički teatar, tako da glumci dosta i plešu i kreću se po pozornici. Nakon te predstave koja je znači sutra u 18 sati će biti i performance koncert, ne koncert nego koncert Ane Paške, Salon za uljepšavanje duše. Ona je to tako nazvala svoj performance, znači koncert, to mi je bilo jako zanimljivo. Ta igra riječi, a i cijeli taj njezin performans je zapravo jedna velika igra. Ona i glumi, i pjeva, i svira nekoliko instrumenata i mislim da nju ne treba posebno previše predstavljati. Ona će nastupiti u 19 sati. Ulaz na jednu i na drugu izvedbu je slobodan. Ima još možda desetak slobodnih mjesta, pa eto, pozivamo ljude ako žele da dođu, a radionice su već sve redom popunjene. Evo, kroz ovaj festival koji je već u drugi po redu, zapravo ste željeli upozoriti na probleme koji postoji, koji mi u svakodnevnom životu nekada nismo svjesni koliko je osobama s različitim oblicima oštećenja nekad onemogućen pristup onome što mi zapravo svakodnevno imamo. Tako je. Da, početna ideja je bila ta da, pošto plesna udruga Tiramola djeluje u Domu mladih, razmišljali smo zapravo o toj svojoj publici koga mi želimo vidjeti na programima koje produciramo, znači na našim predstavama, radionicama. I onda smo shvatili pa zapravo Dom mladih i nema omogućen pristup zapravo osobama sa invaliditetom zbog toga što jedna osoba u kolicima teško može doći na primjer na drugi kat gdje je amfiteatar gdje se odvija predstava. Znači to mora doći nekoliko ljudi, podići kolica i dovesti gore na gornji kat.
Znači, ne postoji lift, ne postoji rampa, doduše rampa postoji na dva mjesta, ali ne tam točno gdje bi trebala biti, da im bude lakše. I onda smo razmišljali, ok, ajmo ukazati na taj problem, pokrenut ćemo festival, uključit ćemo osobe s invaliditetom i sa različitim teškoćama u program, pa da se osvijesti potreba da se i taj dom mladi koji bi trebao biti društveno-kulturni centar za svi, za sve, da zapravo se nešto i pokrene pa da stvarno bude društveno-kulturni centar za svih. Dom mladih ide sada u obnovu, to se zna, još uvijek nemamo informaciju točno kad se mi svi moramo iseliti iz tih prostora. Ima nas koliko 19-20 udruga koje djelujemo pod platformom Doma mladi koje bi trebali dobiti neki drugi zamjenski prostor dok se dom ne obnovi. Ali koliko znam, u projektu jesu predviđeni liftovi i pristupni putevi za osobe s invaliditetom, tako da vjerujem da će jednog dana dom stvarno biti dom za svih. A vi ste na neki način doprinijeli realizaciji samoga projekta. Uh-huh. Evo, kako izgleda taj prvi Include festival? Koliko su ljudi uh-huh. zainteresirani za to, koliko im je poznat? Pa prvi Include je bio veliki izazov. Ne toliko programski, jer meni je jedna od dražih prijateljica u životu, Magdalena Rubeša. Ona je prva generacija art terapeutica u Osijeku. Na studiju u Osijeku i dopredsjednica udruge HAT, Hrvatske udruge za art terapiju. I tako da mi je bilo vrlo lako osmisliti program. Odmah sam prvo nju zvala, aha, ti si art terapeutica, što bi mogli ponuditi. Tako je to krenulo. Već duže vremena postoji plesni kolektiv Magija iz Rijeke koji rade inkluzivni festival, ali isključivo plesni, jer oni su plesni kolektiv. Inkluzivni plesni kolektiv gdje osobe sa uglavnom cerebralnom paralizom i različitim drugim teškoćama plešu sa zdravim ljudima i produciraju predstave i svake godine oni organiziraju festival na kojem prezentiraju što su producirali i zovu ostale predstave, odnosno ostale kompanije uh-huh. ne samo iz Hrvatske nego i iz inozemstva da se uključe u taj festival. I onda sam se sjetila znači i njih, pa sam pozvala da dođu sa predstavom Sraz, je to bila predstava plesna kolektivna Magija. I i tu sam već imala neki ono gro plan šta bi trebalo biti na tom festivalu. I malo po malo kroz partnere, Multimedijalni kulturni centar, kroz platformu Doma mladih, Cirkus kolektiv, smo dodali još neke stvari i osmislili kako bi taj festival trebao izgledati. A izazovno je bilo jer sam morala kontaktirati apsolutno svaku udrugu u gradu Splitu i pozvati ih da dođu, da im objasnim o čemu se radi, da im objasnim da ćemo osigurati pristupne puteve za njih, da je to isključivo za njih, da je besplatno jer oni nisu navikli ići tako negdje van svojih udruga na neke radionice, predstave i slično. Nije bilo do tad sadržaja za njih. Kakve su njihove reakcije? Koliko su zadovoljni samim sadržajima? Je zadovoljni su. Znači svi oni više manje koji su bili prošle godine su se javili da žele doći ove godine. Jako puno sam pričala sa udrugama i ideja je da sljedeće godine, jer smo već dobili financiranje ministarstva i znamo otprilike već s kojim novcima baratamo za sljedeću godinu, već smo počeli slagati program i htjeli bi da više manje oni kreiraju sadržaj iz tog festivala, jer na primjer udruga Novi zvuk, oni su udruga za osobe sa psihičkim tegobama, intelektualnim poteškoćama, imaju strip koji se zove Glazbena šaputanja, čini mi se, ujedno imaju i predstavu i oni i glume i sviraju i crtaju, znači nacrtali su, ilustrirali strip. Ja bih voljela da oni to sljedeće godine dođu i prezentiraju, da širi krug ljudi vidi što oni zapravo rade. Naprimjer, teatrologinja, art terapeutica Ana Dalbello sa otoka Pašmana, ona radi u psihijatrijskoj bolnici Ugljan sa osobama sa mentalnim problemima, psihičkim tegobama. Ona je s njima napravila, na primjer, predstavu
Tu predstavu bi također voljela, na primjer, dovesti sljedeće godine. Tako da, znači, oni nisu samo sudionici, nego i kreatori samog programa. To mi je ideja. A kroz ovaj program, ono što je najbitnije, vi zapravo brišete nekakve stigme povezujete tako ljude, mm-hmm, izvlačite ih iz nekakvih njihovih skučenih, mm-hmm, zadanih, mm-hmm, koordinata, odnosno da, prostora, što je jako bitno. Da. Pa da, ujedinjeni u različitosti, jer mi nismo svi isti, svi smo različiti, a opet smo svi jednaki, jel? Da, dajemo osobama sa margine da izađu iz tih margina, dođu u centar i da se makne stigma, jel, sa njihovih teškoća koje imaju. Malo prije smo u uvodu spomenuli, predsjednica ste plesne udruge Tiramola, a ona u Splitu djeluje nekih već 7 godina. 2017. Uh-huh. Da, tako je, 7 godina. Da. Kako je krenula uopće priča s Tiramolom? Krenula je tako što sam ja iz Zadra preselila u Split iz privatnih razloga i htjela sam nastaviti plesati pošto sam ja cijeli život provela u Zadarskom plesnom ansamblu, prvo kao polaznica pa onda i kao koreografkinja i plesačica i došla sam u Split i htjela sam se upisati negdje na suvremeni ples da odem trenirati čisto radi sebe. Nisam imala sad neke velebne ideje o osnivanju udruge, međutim, kad sam ja došla te 2017. godine, nisam imala apsolutno nigdje se priključiti ni jednoj plesnoj udruzi, zato što nije postojao suvremeni ples u Splitu, bar ne u takvoj formi. Nešto malo jesu Kristina Lovrić i, na primjer, Nela Sisarić radile, ali nisu imale organizirane treninge. I onda, pošto tada trenutno nisam bila zaposlena u školi, sad jesam, sam odlučila, pa dobro, idem ja probati osnovati udrugu, pa što bude. I tako je to krenulo. Tražila sam onda u međuvremenu prostor. Došla sam nekako do Doma mladih. Ekipa iz Cirkus kolektiva me prihvatila. Dali su mi prostor i tako je sve krenulo. Sad trenutno radim sa mojom desnom rukom, Lucijom Zalović. Ona je programska voditeljica i drži treninge, ja sam producentica i držala sam trening jedno vrijeme, sad trenutno ne stignem. Trudimo se evo već 7 godina da taj suvremeni ples nekako dopre do splitske publike. Održali smo nekih 40-ak do sada radionica suvremenog plesa i doveli smo 20-ak predstava suvremenog plesa u sklopu programa Mala škola suvremenog plesa. Producirale smo 4 cjelovečernje predstave sa svojim polaznicima, članovima udruge i trenutno Lucija sa Vanom de Polo radi na 5. predstave. Okrenuti ste mladima, koliko ih je teško privući na tu ideju suvremenog plesa? Recimo danas čovjeka zaviri u diskoteku, obično on ili čoporativno sjedi ili čoporativno skaču, ali plesa nekog nema. Izvrsno pitanje, jako teško. Uglavnom u udruzi imamo malu dječicu, znači od 4 do 7, 8 godina, mi njih zovemo Tiramolići naši, i imamo dvije grupe odraslih, znači to je 18+. I sad onu između skupinu, jako je teško pridobiti da dođu na taj suvremeni ples. Mislim, nije da ne plešu u različitim drugim plesnim klubovima, ali taj suvremeni ples je njima još uvijek kao, još uvijek im je to kao šta je to suvremeni ples. Zato smo mi krenuli lagano putem, kako bih rekla, privlačenja mladih u svoju udrugu. Sad nedavno u 5. mjesecu smo doveli predstavu Bazen u dvorištu, umjetnička organizacija Škvadra, i ta predstava je igrala u dvorištu prirodoslovne škole u Splitu, znači za srednjoškolce, povodom njihovog dana škole. I onda je sad sva ta sila mladih pogledala tu predstavu i ono što smo mi mogli vidjeti po njihovim reakcijama, da im se to stvarno svidjelo. Tako da za sljedeću godinu planiramo tako surađivati sa srednjim školama i s osnovnim školama i igrat predstave i radionice upravo na lokacijama gdje se oni nalaze, da ih više mi ne zovemo dođite vi nama, nego mi ćemo doći vama. Pa možda eto na taj način nekako uspijemo dopret do njih. Jer u Splitu je općenito klima takva da će ljudi otići u HNK, pogledat će balet, a neku drugu vrstu plesa teško i nikako, pogotovo doći do mladih, njima je to sve nešto strano i apstraktno, imam osjećaj kao da im je to sve, a to su sve alternativci, a zapravo mislim, samo dajemo malo drugačiju vrstu
baleta. Jel? Ovako kroz priču, kad bi im pokušali približiti taj suvremeni ples, na čemu se on temelji? Pa suvremeni ples je zapravo vrsta izvedbene umjetnosti i suvremeni ples je proizašao iz baleta, iz baletne plesne tehnike. Balet je zapravo osnova za sve dalje. Uglavnom, više manje danas imate kao te dvije struje plesne izvedbene umjetnosti. Jedna je balet, a druga je suvremeni ples. Suvremeni ples je jedna forma, znači, koja uključuje i moderni balet, fizički teatar. Ja kad to idem objasniti djeci što bi to bio suvremeni ples, ja kažem možete plesati kao balerina bez špica, da imate te lijepe pokrete, a možete i jednostavno doći i stati na pozornicu i znakovito gledati u publiku dobrih 5 minuta i to je i dalje ples. Ako ste vi tu u momentu i prisutni na sceni i iz vas izvire ta emocija koja može doprijeti do publike, i to je suvremeni ples. Tako da, da, to je jedna forma, znači, izvedbene umjetnosti. Mi zapravo zaboravljamo koliko je naše tijelo savršen zapravo instrument. Je, da, da. Evo, što se tiče same djece polaznika suvremenog plesa, koliko oni nastavljaju dalje s time, koliko se oni pronađu u tome? Mm-hmm. Pa, trenutačno imamo jednu polaznicu koja je već sada pred kraj srednje škole i ona će, nadamo se, jer je to plan, ići dalje na plesnu akademiju, tako da nama je bilo ono par jedna će nastaviti tim putem i profesionalno se baviti s tim. To je nama velik uspjeh u ovakvom kratkom periodu s obzirom da ne dajemo formalno nego neformalno plesno obrazovanje. Kad smo kod plesa, malo prije ste spominjali art terapiju, koliko je ples svojevrsna terapija? Pa, ples je itekako terapija, jer, ne znam, kad dođete u dvoranu sa ljudima i krenete vježbati plesa, to se odmah automatski digne tako lijepa pozitivna energija, opuštajuća, da se to stvarno ne da opisati. Još pogotovo ako se radi, na primjer, radionica koja je inkluzivna, pa radite i sa osobama sa teškoćama, osobama u kolicima, ili kontakt improvizaciju, gdje morate doći stvarno u fizički kontakt sa osobom, to je tako divno. Baš opuštajuće i terapeutski djeluje na zdrave osobe koje nemaju apsolutno nikakvih teškoća. Zapravo, čovjek to treba doživjeti ovako kad mi to kroz priču spominjemo. To se treba vidjeti, doživjeti, probati. Zapravo, tu dolazimo do te teme da nekad neka fizička predodređenja zapravo nas ne moraju kočiti, već mogu biti izazov. Tako je. Radili smo mi radionice inkluzivne, gdje osobe, znači sa baš teškim invaliditetom u kolicima, rade improvizacijsku tehniku, kontakt improvizaciju sa zdravim osobama. Znači, ta osoba može raditi taj kontakt improvizaciju i u kolicima i van kolica, jer suvremeni ples je specifičan što se dosta toga radi na podu i kroz pod. Tako da uz podršku ostalih u grupi ta osoba može i kroz pod i dizat se, ispuštat i raditi apsolutno većinu toga što možemo mi. Ne baš ono sve 100%, ali može osjetiti to kretanje i tečar plesa. Jesu li ljudi nekad rezervirani prema takvoj vrsti plesa jer trebaju dati nešto svoje osobno, nekako im ulaziti u intimni prostor? Je, pa da, kontakt improvizacije ne radimo upravo zbog toga toliko često. Uvijek se prvo krene sa onom, običnim vježbama zagrijavanja i to, onda malo sekvence, plešu svak za sebe individualno, a onda nakon nekog vremena krenemo uvoditi znači i improvizaciju, da svak za sebe improvizira na zadanu temu ili na zadanu glazbu ili općenito samo da ono u tišini probaju se kretati sami za sebe. I to im je već teško jer se ljudima je teško ono. Znači, kad radiš vježbu, imaš točno zadanu određenu vježbu i ne moraš previše ono, se opustiti, razmišljati o nečem, osim o koliko puta trebaš nešto ponoviti. A kad treba raditi improvizaciju i opustiti se, ljudima je jako teško zapravo se opustiti. I pustiti to od sebe, sme nego ni joj, gledat će me drugi, ajme, nisam to dobro napravila, pa to nije ko balet, ovo više izgleda kao da neki robot pleše i tako. Ali s vremenom se svi opuste i onda na krajnji korak je taj kontakt improvizacije gdje sad moraš još i dodirivati nekog drugog i probati s njim nešto odplesati. Zato ljudima treba vremena, da. Ali ima ljudi koji to mogu, ono, evo došla ja i odrade to bez problema. Ali veći je broj onih kojima treba malo priprema.
Zapravo treba se malo više otvoriti da. I sebi, a i drugome. Za kraj, evo, pozvat ćemo naše gledatelje da sutra budu dio Include festivala koji se u nedjelju zatvara. S radošću ćemo naravno čekati i sljedeću, jer vidim da su pripreme već u tijeku. Zapravo to kod vas tako ide, dok traje sami festival, vi ste već u pripremama za sljedeću. Mi se pripremamo i dogovaramo, razgovaramo sa članovima udruga, sa predsjednicima udruga, već ono, lovim i dogovaram stvari za sljedeću godinu. Sljedeća godina bi to trebalo biti kroz travanj, svibanj. Vjerujem da je i poseban izazov, odnosno posebna radost susresti ljude koji jednako kao i vi imaju taj entuzijazam, žele nešto maknuti s mrtve točke. Da, pa onda se međusobno dijelimo se iskustva, a malo se izjadamo jer nije baš tako jednostavno organizirati to sve skupa, iziskuje jako puno vremena i truda, ali kad se vidi taj rezultat, kad vidite te ljude koji su došli na festival i kad vidite za koga ste to zapravo radili i da su oni sretni i zadovoljni, onda normalno da smo i mi isto sretni i zadovoljni i da imamo bolje force, snage, želje za napraviti i sljedeće godine isto. Ono što je neko jednom lijepo rekao, ne treba nekad proklinjati tamu, već unijeti malo svjetla u nje, to vi upravo činite. Lijepo. Nikolina, hvala vam lijepo i na susret i na razgovor. Voda s kisikom. Snaga prirode. Uf. Poštovani gledatelji, ostanite uz nas, u nastavku slijedi presjek tjedna. Općina Dugopolje ugostila je proteklog vikenda slavonski putujući teatar koji je izveo komediju Vila Lala. Radnja smještena u kasne 60. godine prošlog stoljeća, kada sindikati radnika bivše države naroda i narodnosti uvelike nastoje organizirati bolje poslovne uvjete svojim članovima, kao i mogućnosti nužnih godišnjih odmora i ljetovanja. Sindikat malog gradskog poduzeća odlučuje zbog skupoće na moru ljetovanje provesti u Slavoniji kod čika Šime Pavinoga zvanog Lala. Slavonski putujući teatar osnovan je koncem prošle godine. Na ideju smo došli nakon svečanog otvorenja prošlogodišnjih 58. Vinkovačkih jeseni. S obzirom da je ansambl prednjačio što se tiče amaterskih glumaca s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije koji su birani na audiciji, onda smo nakon vrlo uspješnog svečanog otvorenja i vrlo pozitivnih reakcija publike i gledatelja koji su pratili svečanost otvorenja Vinkovačkih jeseni odlučili osnovati naš zajednički teatar koji bi okupljao glumce s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije, neovisno tko je iz kojeg mjesta, i tako smo došli na ideju da zaživi nova udruga koju smo nazvali Slavonski putujući teatar. Ovo atar pišemo velikim slovima, ističemo to u nazivu, jer atar u Slavoniji označuje, to je zapravo dijalektalni izraz koji označuje nekako područje, mjesto, podneblje, ima i pjesma o mom ataru i tako dalje, tako da je to onako nešto vrlo specifično za Slavoniju što se tiče i samog govora i jezika. Koliko članova brojite? Trenutno nas je više od 40, dakle što glumaca, što tehničkog osoblja, što podupirajući članova, tako da onako brojimo jedan vrlo zanimljiv i zapravo za Vukovarsko-srijemsku županiju respektabilan broj članova. Jel putujete svi zajedno? Gdje ste do sad putovali i koji su vam daljni planovi?
Pa dosta smo na gostovanjima diljem Hrvatske. Naravno, u planu su nam i gostovanja izvan inozemstva. Budući da smo nova udruga, Slavonski putujući teatar ima mnogo ideja, mnogo planova što se tiče gostovanja. Do sada smo obišli mnoga mjesta diljem Hrvatske i nadam se da će to tako i nastaviti, jer zapravo i jesmo putujući teatar koji je evo doputovao i na sam Jadran, tako da ovo je tek početak. Evo, saznali smo nešto o vašem putujućem teatru. Što se tiče predstave Lale, malo nam to predstavite. Što ona zapravo govori djeci? Pa evo, ova predstava je sada možda i aktualna, nekako pričamo stalno o toj sezoni. Mi smo odlučili ovom predstavom pokazati kako je to kada drugi ljudi iz nekih većih gradova dođu u Slavoniju potražiti svoj odmor. I evo, jako puno komičnih situacija će se u predstavi dogoditi i publika nekako gdje god igramo reagira odlično na predstavu. Smijeh je prisutan uvijek i mislim da ćemo evo danas i ovdje u Dugopolju publiku dovesti do smijeha, par se nadamo. Koliko ljudi očekujete večeras? A mi igramo isto, da li je jedan čovjek ili 50 ljudi, nikad ne znamo ko sjedi tu, ali ovdje očekujemo brdo ljudi. Super. Htjela sam vas pitati, gdje su vam sljedeće predstave, gdje nastupate sljedeće nakon Dugopolja? Pa evo, sutra imamo još Omiš i to nam je za sad ova sezona na moru gotova, a onda imamo jednu malu pauzu i nastavljamo u 9. mjesecu dalje. Pa ja nadam se da se vidi po našem tenu, da smo malo mi odmorili, iskoristimo malo ovo vrijeme i za kupanje i lijepo nam je, svi su nas dobro dočekali, domaćini su nam odlični i evo ovim putem se i njima zahvaljujemo, naravno svima i ovdje, gdje god dođemo domaćini su odlični i evo hvala im. Izvrstan i zanimljiv spoj slavonske kulture, naglaska i narječja u sjajnu izvedbu predstave nasmio je publiku u Dugopolju te uljepšao još jednu večer dugopoljskog kulturnog ljeta. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u tjednoj emisiji. Mi se vidimo za 7 dana na istom mjestu, isto vrijeme, a do tada veseli i zdravi bili, ma gdje bili.